Dobar dan, danas ću vam pokazati dvije reakcije. Za prvu će vam biti potrebna boca ili neka činija koja ima malo uži vrh. Biće vam potrebna soda bikarbona, sirće, lijevak, deterđan za sudove, boja koja nije neophodna. Prvo ćemo staviti lijevak u bocu. Usuću dvije kašikice sode bikarbone. Zatim, usuću deterđent za sudove. Njega vam treba samo malo, ne previše. Onda ću usuti prehrambenu boju za kolače. I na kraju ću sipati, uz pomoć lijepka naravno, sirće. Vidimo kako se polako podiže. Ovdje su reaktanti soda bikarbona i sirće. Došlo je do reakcije između njih. A za drugu reakciju će nam biti potrebna čaša, soda bikarbona, voda, ulje i prehrambena boja. Sada ću sipati vodu u čašu. Ovo je dosta. Sipat ću nekoliko kapljica boje. Totalno je nebitno koja će boja da bude. To ću promiješati. Sipat ću ulje. I usuću nekoliko, od dvije do jedne kašikice sode bikarbone. Vidimo da se pojavljuju balončići u sredini. Tu su reaktanti voda i soda bikarbona. Sada ću malo promiješati i vidjet ćemo balončiće.